Gospodine ministre obrane Republike Austrije, postrojak počasne zaštitne bojne, postrojen u vaš čast i spreman za pregled. Prijak podnio natporučnik Mladen Horvat. Ja se prije svega zahvaljujem svom prijatelju i ministru Maju, koga sam nedavno upoznao. On je novi ministar obrane Republike Austrije. Pozvao sam ga da dođe u Hrvatsku i meni je drago da on prihvatio poziv i da je došao u Hrvatsku. Imali smo jedan vrlo sadržajan sastanak. Ključna tema sastanka je suradnja u području obrane. Postojeći sporazum o obrambenoj suradnji iz 1998. godine, puno toga se je promijenilo i ono što smo dogovorili na sastanku da će naši timovi s jedne i s druge strane pristupiti izradi novog sporazuma o obrambenoj suradnji kojega ćemo vjerovatno potpisati prilikom mog posjeta Republici Austriji. Zadnji put ministar obrane bio u Austriji 2004. godine. Ja sam dobio poziv od kolege da posjetim Austriju, prihvatio sam taj poziv, tako da ću posjetiti Austriju i tada ćemo potpisati taj sporazum o obrambenoj suradnji. Ključ je suradnja u području naših specijalnih snaga, zatim novo područje, a to je suradnja u području izobrazbe, gdje smo dogovorili razmjenu studenata u svim razinama školovanja. To je ovaj program Erasmus, koji je vrlo bitan strateški i za Republiku Austriju i Republiku Hrvatsku. Zatim tu je suradnja u području PESCO po konkretnim projektima, vojna mobilnost, zatim suradnja u području kriznog djelovanja. Zatim tu je suradnja u području naših obrambenih industrija. Vi kao što znate, Hrvatska ima malu obrambenu industriju, imamo vrhunske proizvode. U Austriji oni su sada u procesu opremanja nekih njihovih pričuvnih postrojbi. Mislim da je tu prilika za naše firme da se natječu. I kao što znate, druge godine se održava sajam vojne opreme na naoružanju u Splitu i pozvao sam ministra da i on i obrambena industrija Austrije bude na tom sajmu. I kao što znate, Austrija od 1.7. predsjeda Europskom unijom, Hrvatska predsjeda 2020. i tu smo isto dogovorili suradnju u području Hrvatske pripreme za predsjedanje Europskom unijom. I još jedno vrlo važno pitanje za nas, a to je pitanje MiG-21. Mi kao što znamo, naš junak, simbol Domovinskog rata, pilot Rudolf Perešin je sa tim MiG-om prebjegao u Austriju. Vidimo, jučer su bili dani Rudolfa Perešina. Kao što znate, Hrvatska je donijela odluku za višenamjenski borbeni avion. Nadamo se 2020. da će on biti u rukama hrvatskih pilota i da je taj avion F-16 Barak. Od nas će se zvati Bljesak i ono što smo dogovorili sa načelnikom glavnog stožera, na repu aviona da bude slika Rudolfa Perešina. A što se tiče Austrije, dogovorili smo se da otvorimo to područje i ministar mi je rekao da je prvi korak da će nam vratiti odoru od našeg junaka i pilota, a da naši eksperti, pravnici sjednu i da vide da taj avion koji je za naš strateški važan da dođe u Hrvatsku. I vjerujem uz potporu, razumijevanje i partnerstvo da će se to dogoditi. Poštovane ministre, prijatelju, veselim se našoj suradnji od interesa i Republike Austrije, od interesa Republike Hrvatske. Zahvaljujem se dakle za ovaj poziv i za ovaj posjet u Hrvatskoj, ne samo danas ovdje u Zagrebu, nego sutra također ću biti i u Zagrebu gdje ću prisustvovati jednoj zajedničkoj vježbi naših specijalnih snaga. Dakle, ovaj današnji dan je jedan simbol naše suradnje ne samo na političkoj razini gdje dakle, Hrvatska
Hrvatska naš važan partner u sigurnosnim pitanjima u Europi, nego dakle i na jednoj vojnoj razini. Ja sam uvjeren da je ovaj naš današnji susret i sastanak produbio ne samo prijateljstvo između nas dvojice kao ministara, nego i između naših dviju zemalja. Također sam spreman ovo emocionalno pitanje od emocionalne važnosti koje se tiče NIGA 21 provjeriti u pravnom smislu aspektu, te se nadamo nekakvom zadovoljavajućem rješenju. Dakle, za Hrvatsku je to jedno emocionalno pitanje, za austrijsku stranu je to pravno pitanje, ali ja sam uvjerena da tamo gdje postoji volja, tamo će se naći i put. Stoga se nadam da ćemo možda moći učiniti početni korak što se tiče odore gospodina Perešina. Hrvatska je jedan važan partner za Austriju, ne samo na bilateralnoj razini kao što je ovaj današnji susret, nego i u sklopu CNDC-a gdje imamo zajedničke projekte. Također se želim zahvaliti dragi dameni za mogućnost da ću sutra prisustvovati ovoj zajedničkoj vježbi naših specijalnih snaga što se tiče obuke ronjenja i ronjelačkih snaga, a također želim isto tako izraziti poziv i ponuditi mogućnosti koje su kod nas nešto specijalno, a to je izobrazba vezano za planinske uvjete i borbu u planinskim uvjetima. Također me raduje, dakle, dame i gospodo, da će vaš ministar obrane po mogućnosti me moći posjetiti u Beču ako dopuste prilike već u jesen ove godine, te da ćemo možda tom prilikom moći sklopiti naš novi sporazum o suradnji. Ali naravno i do tada je svakako po sebi se razumije moguća naša dobra suradnja naših dva ministarstava i naših vojska. Hier dann die Fahrzeuge der Firma Dotting. Ovdje trenutno vidimo jedno robotizirano vozilo i kamion, s toga se vrši upravljanje daljinski. Koji smo dizajnirali za ministarstvo obrane. Znači,